Što je dječja psihopatologija. Dječja psihopatologija je proučavanje psihijatrijskih poremećaja djetinstva i adolescencije. Pružatelji usluga mentalnog zdravlja koji rade s djecom specijaliziraju se u ovom području kako bi mogli ponuditi najbolju skrb svojim pacijentima. Također može biti predmet interesa za socijalne radnike, pedijetre nastavnike i druge stručnjake koji će možda morati raditi s mentalno bolesnom djecom tijekom njihove karijere formalno obrazovanje i osposobljavanje su dostupni kako bi se ljudima pružile informacije koje mogu koristiti za primjenu pravila dječje psihopatologije na njegu bolesnika postoji niz psihijatrijskih stanja koja se mogu manifestirati u djetinjstvu kao i u odrasloj dobi iz niza razloga čini se da su neke povezane s okolinom, dijete koje je zanemareno ili zlostavljeno, na primjer, može doživjeti psihološke komplikacije. Drugi mogu biti genetske prirode, kao što se vidi kod djece koja razvijaju rani početak bipolarnog poremećaja i šizofrenije, stanja koja su inače rijetka u djece. Istraživači u ovom području promatraju raspoloženje, Tjeskobu i razvojne poremećaje koji se mogu pojaviti u djetinstvu kako bi razvili učinkovite dijagnostičke kriterije i preporuke za liječenje pružatelja zdravstvenih usluga. Oni također mogu biti zainteresirani za utvrđivanje zašto takvi uvjeti nastaju. Rani probir mogao bi osigurati intervencije za djecu koja pokazuju rane znakove mentalnih problema kako bi ih se brzo i učinkovito liječilo. Na primjer, istraživači u dječjoj psihopatologiji napominju da ponašanja kao što su nepažnja, neuspjeh u fokusiranju ili neposlušnost možda nisu mane karaktera, već znakovi psihijatrijskog ili razvojnog problema kao što je poremećaj deficita pažnje. Roditeljstvo može biti važan čimbenik u dječjoj psihologiji, budući da roditelji imaju dubog utjecaj na okoliš djeteta. Istraživanje uobičajenih psiholoških problema s djecom pruža više informacija o opsegu utjecaja okoliša na psihološki razvoj djeteta, te kako roditelji mogu doprinijeti zdravom raštu i razvoju. Čimbenici poput čkolskih iskustava također igraju ulogu, dječja psihopatologija uključuje proučavanje vršnjačkog nasilja, kako među nasilnicima, tako i među žrtvama. Razumijevanje dječje psihopatologije može pomoći liječnicima da učinkovito pregledaju i liječe svoje pacijente. U složenim slučajevima ili u onim slučajevima u kojima se radi o teškim, onesposobljavajućim uvjetima, pacijent može trebati posjetiti specijalistu. Neka djeca, na primjer, postaju iznimno nasilna i ne moraju biti sigurna u svom kućnom okruženju ili školama dok se njihovi uvjeti ne mogu učinkovito upravljati možda će morati pohađati škole i objekte posebno namijenjene djeci s prodornom i teško mentalnom bolešću kako bi se liječili